Tema ovoga videa je izrada kalkulacija. Kalkulacije su računanja u upitu. Kao rezultat kalkulacije dobiva se dinamička tablica i njezine vrijednosti nisu stalnog karaktera, već će se mijenjati ovisno o vrijednostima tablice. Stvaranje kalkulacija započinje kao stvaranje upita. Na kartici stvaranje kliknut ću u grupi upiti na ikonu dizajn upita, odrediti po kojoj tablici ću raditi i ovaj upit pretvoriti u kalkulaciju tako što ću kliknuti na ikonu zbrojevi. Ona otvara novi redak u donjem dijelu dizajnerskog prikaza upita, redak ukupno u kojemu se nalaze funkcije koje mogu koristiti u kalkulacijama, zbroj, prosjek, minimum, maksimum, brojanje, standardna devijacija, varijanca, prvi, posljednji. I postavljene su još 3 mogućnosti. To je grupiraj po. Ona označava da u tom polju nema izračuna. Zatim postoji opcija izraz. To je naznaka opcije da ću s tim poljem i u tom polju nešto računati, graditi izraz. I treća opcija je gdje. Ako u polje postavimo gdje, mogućnost to znači da će nam to polje koristiti kao filter za postavljanje uvjeta i neće se prikazivati u rezultatu. Želimo, na primjer, saznati informaciju koliko sveukupno imamo primjeraka knjiga u knjižnici. Polje koje ću koristiti pritom je polje primjeraka, postavit ću ga u kalkulaciju, a iz polja ukupno koristiti funkciju zbroj. Dakle, zbrajam koliko primjeraka knjiga postoji u bazi knjižnica. Kalkulaciju ću izvesti tako da je pokrenem i dobivam rezultat da u knjižnici postoji sveukupno 28 primjeraka knjiga. Postavit ću se natrag u prikaz dizajna i zamislimo sljedeći zahtjev. Želimo saznati kolika je sveukupna vrijednost knjiga u knjižnici. To mogu izračunati tako da broj primjeraka knjiga pomnožim s cijenom. U prostoru polja odredit ću naziv polja u kojem će se prikazati rezultat. Na primjer, vrijednost. Stavit ću dvotočku i izraz kreirati pomoću sastavljača. Kliknut ću, otvara se dijaloški okvir u kojemu je Access naznačio vrijednost polja u kojemu će se vidjeti rezultat i predstoji mi izgraditi sam izraz. Funkcija koja mi treba je funkcija zbroj, jer moram zbrojiti produkte primjeraka knjige puta cijena. Dvokliknut ću na funkciju, ugrađenu funkciju. Ovdje su kategorije tih funkcija, u sljedećem dijaloškom okviru su po abecedi poredane. Dvokliknut ću na zbroj, izbricat ću ovaj izraz ispred. Dakle, želim zbrojiti, brišem izraz, želim zbrojiti unutar okruglih zagrada iz tablice knjige, ona se nalazi u knjižnici, dvokliknut ću, iz tablice knjige, broj primjeraka. Access je prepoznao da se u tablici knjige nalazi polje primjeraka i treba ga pomnožiti. Znak množenja ću izravno napisati s tastature, iako bih ga mogla pozvati i iz ove kategorije operatora. Dakle, pomnožiti s u tablici knjige s cijenom. Dvokliknut ću na cijenu i izraz je gotovo. Potvrđujem se u redu. Izraz je upisan u polju i predstoji mi reći da je to izraz po kojem će se nešto računati. Pokrećem kalkulaciju i dobivam rezultat da je sveukupna vrijednost knjiga u knjižnici
5330,30 kuna. Postavljam se natrag u dizajnerski prikaz. Treći zahtjev koji možemo postaviti je kolika je prosječna vrijednost knjiga u knjižnici. Zahtjev se postavlja na cijenu. Kliknut ću. Funkcija koja računa prosjek je ovdje, u grupi u retku ukupno, dakle prosjek, prosječna cijena knjige. Pokrećem kalkulaciju i dobivam treću informaciju, a ta je da je prosječna cijena knjige 244 kune zarez 39. Ovaj upit, odnosno kalkulacija, se može spremiti desnim klikom, spremi, i imenujem je kao kalkulacija. Potvrđujem su u redu, zatvaram kalkulaciju i ona se nalazi ovdje u grupi upita, to je kalkulacija. Sljedeći zahtjev može biti, na primjer, valja nam izračunati koliko ima sveukupno knjiga u knjižnici s cijenom koja je veća od, na primjer, 200 kuna. Otvaram dizajn upita po tablici knjige i zahtjev je valja zbrojiti primjerke knjiga. Pretvaram upit u kalkulaciju. Pozivam funkciju zbroj. Dakle, valja zbrojiti broj primjeraka knjige, ali kriterij je zbrojiti samo knjige čija je cijena veća od 200 kuna. Sljedeći zahtjev postavlja se na cijenu. Dvokliknut ću. Cijena mora biti veća od 200 kuna i ovo polje će mi poslužiti kao filter i postavljam mogućnost gdje i neće biti vidljivo prilikom izvođenja upita, odnosno kalkulacije. Pokrećem kalkulaciju i rezultat je: u knjižnici postoji sveukupno 7 primjeraka knjiga čija je cijena veća od 200 kuna. Mogu provjeriti u tablici knjige, dvokliknut ću. Veća od 200 kuna je knjiga Naučite programirati, 1 primjerak, zatim Office 1 primjerak, 220 je Zastave 4 primjerka, to je 6. I 7. primjerak je Windows 7, 1 komad, dakle ukupno 7 primjeraka.